Draga braćo i sestre, štovatelji svetoga Ivana, uvijek kad stojimo ili se želimo dublje približiti nekome od svetaca koji su nam stavljeni ne samo kao uzori, nego i oni koje smo pozvani nasljedovati, činiti ono što su oni činili i pokušavali činiti. Danas imamo pred sobom jedan veličanstven lik za kojega Isus Krist kaže da ne bijaše dotada veći rođen od žene. Sveti Ivan čudesno dolazi na ovaj svijet, dolazi plodom vjere i molitve svojih roditelja, nijemoga Zaharije i majke Elizabete. Po ljudsku su nade prestale da mogu imati dijete, ali se nisu ugasile njihove čežnje i molitve i pouzdanje u Boga, ta Bogu ništa nije nemoguće. Molili su, ali njihova molitva bijaše: Bože, neka se vrši volja Tvoja. Predanje i spremnost prihvatiti ono što Bog za nas odlučuje i bira. To je molitva vjernika, molitva predanja. I onda čudesno Bog uslišuje njihove vapaje, daruje im sina. Ne žele mu dati ime od ovoga svijeta. To je bio običaj, moralo se dati iz svoga roda ime. Ivan mu je ime. Zašto? Nije to plod Zaharije, nije to plod Elizabete. Ovo dijete je dar Božji i neka se zna da će mu biti ime drugačije negoli krvno rodstvo vodi lozu i liniju. Onda je i Zaharija potvrdio ono što je Elizabeta htjela i napisao: Ivan mu je ime. A tko je taj Ivan? Puno o njemu možemo i pisati, a možemo i govoriti. Meni se uvijek nameću tri ključne riječi u kojima možemo izraziti onaj sukus ili jednu sintezu onoga što je sveti Ivan značio i što nama danas znači. Bijaše izvanredan prorok. Bijaše neizmjerno ponizan. I treće, neizmjerno hrabar, odlučan. Bog mu je dao zadaću koju je znao razumjeti. Vrlo je važno, braće i sestre, znati sebe pozicionirati. I mnogi će duhovnici kazati, što iz svojih iskustava, što iz susreta s ljudima, da je puno teže razumjeti što to Bog od nas traži, nego li to u djelo provesti. Razumjeti: Bože, kakvo to ti poslanje meni daješ? Što od mene očekuješ? Kamo me šalješ? Što su moje staze? Kada to razumijemo, a to se može u šutnji, u molitvi, u pustinji na koju je odlazio sveti Ivan. S čuđenjem su ga promatrali. Devina dlaka na njemu, hrana skakavci, divlji med. Izvana čudak, a iznutra svetac. I kao takav je plijenio i privlačio, ali je znao što mu je poslanje. Nije upao u đavolsku kušnju da se krivo predstavlja i da uzima tuđe titule i tuđe zasluge, kao što mi možemo često iščitati u našem vremenu, kada su svi to tobože važni, veliki, zaslužni i nezamjenjivi.
Nisam ja onaj za kojeg me vi držite. A oni su smatrali da je on Mesija kojeg iščekuju pokoljenja i naraštaji židovskoga izabranoga naroda. Nisam, ne samo da nisam, nego sam nedostojan da mu odvežem obuću, šnjure, vezice. Ja sam tu samo da pripravim put. Kako je veličanstveno razumjeti svoju zadaću i onda je izvršavati dosljedno, predano i nadasve ponizno. A zašto je prorok Ivan stradao? Zbog istine, zbog načela, zbog toga što nije htio biti čovjek kompromisa, diplomacije i uljudnosti po našu ljudsku, nego je jasno i glasno kazao moćniku i vladaru svoga vremena Herodu: to što činiš je grijeh i blud i sablazan. Znamo da je Herod uzeo za svoju ženu, ženu svoga brata Filipa Herodijadu. Drugi su šutjeli pred moću, pred vlašću, a Ivan glasno i jasno progovara što je grijeh, što je nemoral, što je sablazan, što nije onako kako Bog hoće. I u tom trenutku razumije se da se u Herodijadi razvija mržnja prema Ivanu Krstitelju. Jer onaj tko prorokuje, onaj tko navješta istinu, onaj koji želi da se ta istina spusti u dubine ljudskog srca i da zahvaća i mijenja naše stanje, ne može voljeti ako si u grijehu. Herodijada je mrzila Ivana zato što je bila zla, grijehom okovana, bludom zarobljena, požudom opčinjena zajedno sa vladarom Herodom. Ali ta požuda nije stala. Kada je pripremio slavlje Herod na svome dvoru, onda su naravno mnogi došli, žele biti viđeni blizu onih koji su moćni pa će imati od toga koristi. Pljeskali i povlađivali, častili se i gostili. Prekomjerno. A onda pleše jedna djevojka, Herodijadina kći. Požuda se ponovno budi u Herodu. Želi i nju. Đavlu nikada dosta. Kada te jedan put uhvati u svoju mrežu, s tobom kovitla na sve ružnije i bolnije načine. A ona na nagovor zla svoje majke, koja šapuće, kad je Herod rekao što god hoćeš daću ti, pa i pola svoga kraljevstva. A ona, naša putanje majke, znamo, zatraži glavu Ivana Krstitelja i donose je na pladnju. Ivan je glavom plaćao, braćo i sestre, navješta istine. Mogao je Ivan zašutjeti ono što se nama često događa i što nas žele naučiti da tako postupamo. Mogao je reći, kao što ovaj svijet i preljubnički naraštaj u kojem i mi danas djelujemo i živimo, kazati: što se to mene tiče, to je njegov život, njegova privatnost, njegov izbor, ne bi se ja htio miješati, eto mu tamo. Možda i mi kao katolici, kao kršćani i oni koji su se danas ovdje okupili ovako veličanstveno duhovno slaviti svetoga Ivana, povlađujemo, plješćemo i odobravamo nemoral, nepravdu koja se oko nas odigrava svakoga časa, i to u bezbroj serijala i opcija koje mi ne zamjećujemo, zato što nam je srce iskvareno, zato što nismo hrabri ni ohrabreni Isusom Kristom. Možemo mi sebe naći gdje to mi idemo na slavlja i na proslave, gdje želimo biti viđeni, oslikani, pohvaliti se sutra. Jesi li se pitao je li to mjesto bilo mjesto za kršćanina,
Jesi li poput Ivana navijestio i rekao što trebaš reći? Ili si poput Pilata prao ruke nad činjenicom koja tako zazorno, glasno i bolno progovara? Dragi moji vjernici, dragi moji svećenici, ako je itko uzor u današnjem vremenu svećenicima u postupanju, to je Ivan Krstitelj. Zašto? Jer se nas želi ušutkati. Bezbroj puta ćemo čuti od našega naroda, pa možda i ovdje u ovom predivnom ramskom kraju, kada svećenik dotakne određene teme, kada dodirnemo u osinjak, u zmijinje leglo zla, korupcije, nemorala, krađe, što se miješa, šta on to govori, nije to za svećenika. A za koga je to, braćo i sestre? Ko to će danas još dignuti glas za vas koji ste obeshrabreni, koji ste na različite načine izdani i razapeti na križeve svoga života, a nitko vas ne skida s njega, nego donose nove čavle da vas prikoju, i to ovdje gdje ste krvarili, na ovom svetom krvavom tlu? Ko to treba progovarati ako nećemo mi svećenici? Zato sam nekad i žalostan, ako hoćete, kao fratar, što vidim nekada i svoje kolege koji znaju zašutjeti nad istinom zbog nekog malog interesa. Počinjamo držati diplomatske propovjedi. Nešto govorio, nikoga taknuo, nikoga ohrabrio, nikoga pozvao na obraćenje. Isus je držao tvrde govore. Rekli su, ma tko to može slušati? Zašto? Jer je zadiralo ljudska srca, nije ostavljalo na površini našega uha, pa idemo kući živjeti kao što smo živjeli. Znate šta, braće i sestre? Ako ja i vi danas ovdje, nakon proslave svetoga Ivana, ne želimo u sebi nešto mijenjati, mi smo ovdje izdajnici. Mi smo na jednom komemorativnom skupu gdje smo se došli vidjeti, pozdravljati i nazdravljati. Ivan traži promjene. To je proročka riječ koju ne smijemo prešutjeti. A nama svećenicima je dužnost upravo govoriti, i to ovo vrijeme kad nas s pastira žele pretvoriti u ovcu. A Isus nam daje zadaću, ti si pastir dobri, vodi stado. Zato nas udaraju, jer kad udariš pastira, stado će se onako razbjeći. Što bi to bilo ovdje uzdolu da nemate svećenika? Da, političari bi došli jednom godišnje, 2-3 godine, zaboravile bi se žrtve i uzdola, rekli bi, a šta Šin, ginulo se. Ma vi ste njima brojke, budite realni, braćo moja i sestre. Vi ste njima ovdje dobar reprezent gdje se oslikavaju i kupe poene. Čast onima koji su vam pomogli, Bog im blagoslov dao. Što kaže prorok Ezekijel nama koji želimo i moramo navijestiti Božju riječ? Slušajte ovo. Tebe sam, sine čovječi, postavio za stražara domu Izraelovu. Ako čovjek propadne u svom grijehu, a ti ga ne opomeneš, on će propasti. Ali njegov ću život tražiti iz tvoje ruke. Mi ćemo biti odgovorni za vas kojima navještamo. Ako smo vam se dodvoravali lijepim, slatkim govorima, a nismo vam rekli ono što bi Krist rekao u ovom trenutku. Tražit će se vaše duše od onih koji su vam služili, koji su vam sakramente dijelili, Božju riječ navještali. I od vas, dragi očevi, drage majke, tražit će se od vas duše vaše djece, kako ste ih u vjeru uveli, kakvim ste ih životnim načelima naučili. Porazno je, jedna djevojka nakon što je spoznala što je radost života u blizini Božjoj, piše svoje iskustvo nedavno s ekskurzije.
To su ona putovanja školska i lijepo. Neka mladost putuje. Moramo vidjeti i drugo što živi gdje. Ali što se događa često na tim našim ekskurzijama koje roditelji krvavo plaćaju, pozajmljuju novac kako se njihovo dijete ne bi to izdvojilo i bilo žigosano. Prvi moj alkoholizam, pijanka, ekskurzija, piše ona. Prvi moj susret s travom, drogom na ekskurziji. Prvi moj seks na ekskurziji. Krasno putovanje, pun aranžman. Krvavo plaćen od vaših žuljeva i patnja i možda prodane šljive ili rakije od nje. Mi kao roditelji i mi kao fratri moramo istinski razmišljati jesmo li na visini zadatka koji nam je Bog povjerio. Jer ćemo zbilja odgovarati za duše koje su nam povjerene i koje nam Bog daje. Gdje su nam problemi? Postali smo mlaki. Popuštamo. Kao remen na ovoj bačvi ovdje gdje je cvijeće. Popuštamo. Pod pritiskom relativizma, pod pritiskom čudnih priča ovog svijeta koji evo kuca i na naša vrata, pod pritiskom pojedinaca i grupa ljudi koji žele ono što je čudno, nastrano i nemoralno prezentirati kao uzus i model života. To nije život. Mi znamo što je život. Učili su nas naši stari. Imamo li mi danas te hrabrosti istinski se oduprijeti zubu ovoga vremena koji tako nametljivo i glasno propovijeda svoju filozofiju, svoj nekakav humanizam? Ja vam nisam za humanizam, ja sam za život po evanđelju Isusa Krista, to je puno više od humanizma. Humanizam je tako, načelo koje nam se danas baca kao udica. Isus od nas traži, budite sveti, savršeni, to je zadaća kršćanina, katolika, vjernika, živiti evanđelje u našem vremenu. Umori nas taj relativizam gdje smo sve razvodnili. Gdje Božje zapovjedi svodimo na nekakav svoj osobni izbor. Moram i ne mogu, hoću i neću. To su zapovjedi, braćo i sestre. To nisu savjeti. To su zapovjedi Božje. Zato se moramo svojom vjerom, svojom odlučnošću, ohrabrenošću na onoj trski Isusa Krista suočiti s ovim svijetom, ne da ga porazimo, nego da ga oplemenimo svojom dobrotom, svojom ljubavlju, mijenjamo i preoblikujemo. Ali to možemo samo ako smo hrabri. Samo ako smo hrabri. A nama treba te hrabrosti, evoga Ivana, da kažemo i onima koji danas, ko naime vode nas. Ovih dana čujemo tu storiju kao gore u parlamentu u Sarajevu, jadnici zatočeni, taoci oni. Još kažu, gladni bili jednu noć, nisu spavali jednu noć, osramotili se pred strancima. Pa draga moja gospodo, dragi moji vjernici, veliko je pitanje, ne ulazim ja u političku analizu tko je tamo koga izazvao. Veliko je pitanje jesu li u tom trenutku bili taoci oni u parlamentu ili svi mi unutar granica ove naše države gdje smo gotovo 22 godine taoci njihovi. Ko nas pita jesmo li gladni ne samo jednu noć nego danima i noćima. Tko to nas pita, braće i sestre, jesmo li imali gdje spavati, gdje ste vi bili, prognanici? Srećom ste pošli odavde protjerani. To su pitanja koja se u ovoj našoj zemlji prešućuju i ne daju se na pravi način. A to da smo se osramotili pred strancima, pa to je strašno, ja ću umrijeti od stida. Umjesto je da je njih sram što su uopće u našoj zemlji. Je li njih bilo sram kad su vas pustili ovdje kao janjce na klanje?
kad su vas privodili, kad su šutjeli nad našom patnjom i izrugivali se nad našim žrtvama, a sad nas kao strah i sram što su oni 2-3 sata bili tamo u klimatiziranom prostoru, eto taoci. Tako vam se, braćo i sestre, izokreću teze. Nas se želi svesti na jedan narod koji ne misli. Dosta nam je više tih igara. Želimo život, želimo istinu. Ali to se neće dogoditi dok mi ovdje ne postanemo oni koji će se prestati dodvoravati tom grešnom naraštaju grijeha struktura, politike i njihovog dogovora. Svi su vam oni isti, braćo i sestre, kad se glasovalo o njihovoj plaći, svi jednoglasno, i muslimani, i srbin, i hrvat, grlimo se, braćo, za svojih 6000 maraka mjesečno u parlamentu, kojem dođu, ne dođu. To vam je istina. A drugo su priče na kojima stječu vrijeme i svoje pozicije. Mi smo danas po Ivanu Krstitelju pozvani ovdje progovoriti svojom vjerom, svojim glasom, svojim ponašanjem, svojim uvjerenjima koja ne smijemo prodavati više u bescjenje za trun nekakva kruha koji nam je već davno ukraden i nama zapravo pripadao. Bog nam fali, tu je ključ. Bog nam fali jer imamo na pretek bogova koje na čudne načine štujemo i kojima se na čudne načine klanjamo. Što je radio Mojsije? Razbijao je zlatnu telad ovoga svijeta, kumire i bogove. Na nama je svećenicima, jedino crkva katolička još u ovoj zemlji Bosni i Hercegovini može nešto učiniti preko svojih svećenika. Ali kakvih svećenika? Rekao nam je kardinal Puljić u Livnu kad smo imali susret. Da, žetva je velika, radnika je malo. Nije htio reći fali nas brojčano, ima nas. 580 svećenika djeluje u Bosni i Hercegovini. Takva snaga. Trebamo radnika, trebamo proroka, trebamo onih koji će beskompromisno uhvatiti se u koštac i boriti se za malog čovjeka, neznatnog čovjeka, siromašnog čovjeka. Vi ste nada crkve, ne oni drugi. A i za njih molimo, i njih volimo i cijenimo. Ali naše evanđelje se očituje prema onome što činimo najmanjima, pogaženima, izruganima i neznatnima. To ćemo moći kad susretnemo Boga. Vi znate ono, kada je onaj biblijski čovjek tražio Boga, tražio neku imovinu, ali kada je našao biser, ništa mu više nije bilo važno. Evo mi tražimo taj biser, braćo i sestre. Biser, a Bog je biser. I kad nas to evanđelje takne iznutra, onda ćemo mi vidjeti ovaj svijet potpuno drugačijim očima. Tada će pasti mrene s naših očiju, sjene, laži i obmane s kojima smo mi okovani, braćo i sestre. Tek kada Krista susretnemo. A kako ćemo to? Molitvom. Kada se potapao američki jedan brod, Morrow Castle, tada su svi skočili spašavati brod koji oluja, vidi se, neupitno vodi u potonuće. Jedna gospođa se udaljila na palubi u ćošu, uzela krunicu i molila. Marion Slack, tako joj ime i prezime. Drugi je gledaju, pa što je tebi, ženo? Krpi rupe, spašava, izlijevaj vodu, vidiš da tonemo, ti uzela krunicu. Ona je samo nastavila moliti. Ona je samo nastavila moliti se Gospi. Nakon određenog vremena, pomalo su joj dolazili drugi i nije više bilo mjesta na palubi. Svi su bili u blizini te žene koja je molila, krunicu nosila. Gdje su naše krunice danas? Kada nam krunice postaju obilježja i simboli našega izražavanja, više suveniri, a manje put susreta s Bogom. Gdje su nam molitvenici?
Po našim kućama kod stare čeljadi vidim molitvenik koji je iščitan, izlizao se, raspao se, ljepilom ga lijepe. Gdje je tvoj, mlada majko, molitvenik? Gdje je tvoja krunica? Kakva su ti koljena, padaš li na njih? Moliš li? Gdje su vam Biblije? Jesu li nam Biblije postale dio knjižnog fonda u našim kućama gdje one regale popunjamo da gosti vide kako smo mi to načitani narod? Može van magarac cijeli život raditi u knjižnici, ali isto će ostati nenačitan. Dajmo se, braćo i sestre, uputimo stazama Evanđelja Isusa Krista, a onda će sve ovo što sam malo doticao i govorio naći svoje mjesto i u našem srcu i u našem životu. I onda kad se u Isusu ohrabrimo, a On je naša snaga, ne bojmo se, braćo i sestre. Ne bojte se, stado malo, kaže Isus. Neću vas ostaviti siročad. U meni ste snažni. U dlanove sam vas urezao. Ljubljena ste moja djeca, izabranici moji. To je nada od koje mi živimo i koju želimo svjedočiti bez obzira kako nam bilo teško. Jer u biti naš se život u kušnjama, u križevima, u patnjama usavršava i zrijemo duhovno. A čovjek je prije svega duhovno biće. Eto, budimo u Kristu utemeljeni, slijedimo svetog Ivana. Odvažno, ponizno i proročki. Amen.